Hello Turke, evo danas ću napokon snimiti YouTube tutorial, review video za Fenty Beauty kolekciju by Rihanna. Pošto sam puno gledala strane cure na YouTubeu, na Instagramu kako rade te tutoriale, stvarno sam htjela općenito i ja probati šminku, a i pokazati vama, pošto smo u državi gdje se takve stvari teško dobiju. Eto, ja sam uspjela doći do nekoliko komada koje ću vam sada pokazati i nadam se da će vam se svidjeti. Pišite u komentare. Tu smo. Ja sam uspjela doći do dva highlightera. Ovo je jedno sjajilo. Zatim primer. I highlighter stick koji je kao i sjenilo i svašta nešto. Ovako, puder si nisam kupila iz razloga što, kao što znate, kolekcija je od 40 nijansi. Nisam se mogla odlučiti koju bi, tako da ću to ostaviti za sljedeći put. Evo ga. Ovo je primer. Na koži je puderasto rozi i jako se lako nanosi. Jako lijepo miriši i jako lijepo djeluje sada. Ja nemam Fenty Beauty puder pa da znam kako su zajedno kombinirani, već na moj puder jako lijepo stoji, tako da eto, s primerom sam zadovoljna. Evo ga, ovo je sjajilo koje je došlo u samo jednoj nijansi u cijeloj kolekciji. Ćemo vidjeti. Miriši brutalica. Evo ga, to je sjajilo. Tekstura je super, nije ljepljivo, ono što nitko ne voli. I eto, sam zapravo. Sljedeći je highlighter Mean Money Hustle Baby. Wow. Sljedeći highlighter je Trophy Wife. To je najočekivaniji, ja mislim, proizvod cijele kolekcije. Sam isprobala ova highlightera. Ću isprobati zadnju stvar iz kolekcije koju sam si... Evo ga. To je ovako stick. Highlighter stick. Njetit ću ga ovako ovdje. Nijansa je blond. A ja sam si zamislila to malo drugačije. Prvo highlighter stick, nijansa blond, i Trophy Wife highlighter koji ću nanijeti na stick zato što su nijanse iste, zapravo vrlo slične. Kako to izgleda. Ovdje highlighter, drugi highlighter i po nosu i stick i highlighter u istoj nijansi. Naravno, ovo je malo previše za nos, ali tek toliko da vidite razliku na 3 različita mjesta. Gotove smo sa videom. Nadam se da su vam se svidjele sve stvarčice koje sam si naručila, jer meni se stvarno sviđaju i mislim da ću naručiti još. Pišite mi ispod u komentare
kako vam se sviđa i eto. Pusa i pratimo se.